Stolarsko-zanatska radnja Stolar osnovana je 24. siječnja 1955. u Zagrebu, otkada sve do danas obavlja djelatnost izrade namještaja po mjeri i želji kupaca. Kroz godine i razvoj prema naprijed raslo je i poduzeće u obujmu posla, ali i broju radnika. Od početnog bavljenja proizvodnjom građevinske stolarije, danas 20 zaposlenih radi puno zahtjevnije poslove, od opremanja interijera, hotela i banaka do javnih objekata. Stručnost su prepoznali mnogi, među kojima su Agrokor Zagreb, Zagrebački Velesajam, poslovnice Raiffeisen i Zagrebačke banke diljem Hrvatske, Kaufland, brojni hoteli diljem Jadranske obale, ali i Terme Čatež. Poslujemo po čitavoj Hrvatskoj, nismo određeni samo za teritoriji gdje se sada nalazimo, Goričice i Zeline, Zagreba, već po čitavoj Hrvatskoj su naši objekti. Od hotela Excelsior u Dubrovniku do recimo Terme Čatež u Sloveniji, wellness centra kojeg smo isto tako radili. Osnovna djelatnost tvrtke je proizvodnja namještaja po narudžbi za sve vrste interijera, kao i proizvodnja tipske i klasične stolarije. Stoga ne čudi široki spektar drvene ponude, od građevne stolarije preko opremanja kompletnih interijera, hotela, wellness centara, apartmana, banaka, poslovnih prostora, stanova te obiteljskih kuća. Isto tako kuhinje, ugrađene ormare, integral pulteve, namještaj po mjeri što se tiče kreveta, što se tiče neke opreme za urede. Danas, 56 godina nakon pokretanja, proizvodni pogon je u potpunosti moderniziran najnovijim strojevima, među kojima su dominantni CNC strojevi. Pa da bi se mi mogli nositi danas na tržištu sa konkurencijom, sigurno da smo morali uložiti dosta sredstava u te CNC strojeve koji danas se mogu zapravo nositi sa drugim nama konkurentima. Upravo zbog ovih referenci ne postoji niti jedan posao koji tvrtka Stolar ne može odraditi. Jedan preporuči drugoga, ako je zadovoljan taj proizvod koji se napravi odavde, sigurno će i doći drugi kupac koji će kupiti kod nas. Znači, proizvodi su prepoznatljivi na tržištu i zato i jesmo opstali vjerojatno čitavo ovo vrijeme. U kvalitetu proizvoda i odrađenog posla možete se uvjeriti i vi. Stoga, bez ustručavanja, kontaktirajte tvrtku Stolar.